provela som 4 mesiaca u Tarnovu na Malopolskoj školi ekonomije. Bilo je super i sviđa mi se jako, nadam se jednog dana povratku ovdje. Mislim da su ova 4 mjeseca bila najbolja 4 mjeseca u mom životu i svakako vam svima preporučujem da se odlučite za Erasmus. Hvala na pažnji.